Nikakav onakav kakav sam prije mutan tip, to sam vam rekao. Ja imao sam posla s ljudima i dok sam radio i to. To su tipovi mutni, jednostavno. O njemu ne znaš niš, ono tebi zna sve. E, to je to. Ne, ne, ne bi volilo civilstvo s njim imati posla, ozbiljno vam govorim. Ozbiljno vam govorim, ne bi s njim. S takvim tipovima ljudi ne bi volili imati posla. Nije to, nije to to, jednostavno. Što je to mutno njega? Pa slušajte, najprije, najprije sam nastup, onaj... Sam, ne, ne gleda čovjek oči kad govori, to ja kad neko gledam, s njim razgovaram, ja onda... Ja ne znam, nije, nije to, to su... Ne znam je, ja sam mu rekali direktno i njemu da ga se ne more ulobiti ni za glavu ni za rep, ono, kad smo kao ono, ne, ali to...